svim čitateljima i gledateljima portala Dnevno Bar iz Širokog Brijega. U Širokom Brijegu se i ove godine održava seminar folklora Hrvata u Bosni i Hercegovini, pa smo tim povodom danas u društvu Vedrana Vidovića, koji je ujedno predsjednik organizacijskog odbora ove manifestacije i kojeg za sam početak našeg razgovora srdačno pozdravljam. Pozdravim vama i zahvaljam se vašem portalu i svim čitateljima što podržavaju naš rad. Hvala. Evo, naši čitatelji, odnosno gledatelji, možda su upratili, možda i nisu, već smo imali jednu najavu vezano za ovaj događaj koji će se održati od 17. do 20. srpnja, je li tako? Pa evo, što nam možete reći, znači ovo je treća godina, je li, da se održava? Da, seminar folklora Hrvata u BiH održavamo treći put. Prvi je bio u Mostaru, ovaj drugi i treći se ovdje u Širokom Brijegu, u hotelu Đulić, u jednom prekrasnom ambijentu gdje polaznici imaju čitavu njegu od samih boljih uvjeta što se tiče većine same naših ljetnih hercegovačkih žega i jednog zajedništva u jednom prirodnom ambijentu gdje smo svi zajedno povezani u nastojanjima za što boljim učenjem i što boljim nasljedovanjem naše kulturne, tradicijske, nematerijalne baštine, kako bi što bolje naučili i što bolje prenijeli znanje na naše polaznike. Što vam možete reći, koliki broj sudionika očekuje? Ovako, zadnje dvije godine imali smo oko 60 polaznika, 60 do 70 je taj broj bio. Mi ove godine ne očekujemo manje, nadamo se da će biti možda i više polaznika. Otvorili smo neke nove studijske grupe, uveli smo neke nove kolegije na samom seminaru. Naši predavači su izvrsni stručnjaci svog posla. Možete možda nekoga od tih predavača spomenuti? Može, evo, voditelj našeg seminara je Miroslav Šilić, njega svi koji se ozbiljnije bave folklorom u Bosni i Hercegovini, svi poznaju Miroslava Šilića, on je jedan od najvećih etnokoreologa u Bosni i Hercegovini trenutno. Čovjek koji je plesao u nacionalnom ansamblu bivše Jugoslavije, čovjek koji je postavio koreografije za narodni ansambl Republike Hrvatske Lado i dan danas postavlja te koreografije. Čovjek koji istražio čitavu Bosnu i Hercegovinu, upravo on je voditelj naših seminara i jedan od glavnih stubova našeg seminara. Ove godine možemo se pohvaliti jednim istinim stručnjakom, to je ono ekskluziva našeg seminara ove godine, je dr. Stjepan Sremac, koji je bio direktor LADA više od 10 godina u Hrvatskoj, koji je bio u Institutu za etnologiju i folkloristiku u Republici Hrvatskoj, čitav svoj život posvetio je radu za promociju i očuvanje kulturne nematerijalne baštine. On je jedno ime kojeg svaki čovjek koji se bavi folklorom jednostavno ne može zaobići ako se ozbiljno pristupi radu tom. Tako da imamo jedan ozbiljan pristup našem radu. Unutar našeg seminara imamo tri studijske grupe. Jedna je plesna grupa na kojoj plesači dobivaju izobrazbu plesnog dijela, ujutru su plesna predavanja, odnosno učenje svih koraka. Ove godine zona je Srednja Bosna, uče se svi koraci s područja Srednje Bosne. Zatim u popodnevnim predavanjima dobivaju opća znanja, znanja iz glazbene kulture, znanja iz etnomuzikologije, znanja iz etnokoreologije, iz postavnih koreografije, znanja o arhiviranjima građe, znanja o pisanju projekata, tako da smo proširili ovaj seminar i na praktičan rad i na stvarno jedan kvalitetan rad. Osim tog plesnog predavanja imamo i tradicijska glazbala. Tradicijska glazbala i ove godine vodi Jure Miloš, jedan mladi jedno glazbenik koji je poznat iz Gruda, koji je poznat na ovom području i šire, koji surađuje na mnogim međunarodnim projektima. A ove godine ponovno pokrećemo smjer tambura, jer tambure su instrument koji se sve više i više širi, ne samo kod nas, nego i po svijetu. Sve više orkestara tamburaških se nastaje po svijetu. Naš predavač ove godine je Tomislav Cvrtila. To je jedan mladi momak koji je završio tamburu, akademiju glazbenu je završio na smjeru tambure kod u klasi profesora Siniše Leopolda. Mislim da za Sinišu Leopolda sve je jasno, svak zna, tako da imamo jako, jako kvalitetan kadar. Osim toga imamo stručnjake sa glazbene akademije iz Sarajeva, doktorica Jasmina Talam. Predaje etnomuzikologiju, etnomuzikološko područje ovog Srednje Bosne.
Zatim imamo praktični rad iz područja etnomuzikologije, to magistra Biljana Glibovodi, znači učenje pjevanja, te imamo opće notno obrazovanje koje nam vodi magistra glazbene kulture Lidija Vladić-Mandarić, koja dolazi sa glazbene akademije iz Mostara, sa našeg sveučilišta. Tako da smo skupili stvarno potporu od stvarno relevantnih institucija u našoj državi u Bosni i Hercegovini, od glazbene akademije u Sarajevu, od glazbene akademije u Mostaru. Moramo se pohvaliti sa predavanjem o nošnjama. To je etnologinja Svetlana Bajić iz Zemaljskog muzeja u Sarajevu predaje nam taj dio. Zatim imamo jedan opći pristup, znači učenje pravljenja frizura, što je jako bitno u našem načinu oblačenja, koje je specifično. To nam predaje Ivan Barać ovdje iz Širokog Brijega, čovjek koji je istražio dosta toga i čovjek koji se ozbiljno bavi tim poslom. I za kraj imamo još Tonija Marića, to je čovjek magistra elektrotehnike. On će nam predavati kako arhivirati građu. Svako naše društvo ima puno nastupa. Vi sami znate isto na vašem portalu kako je jako bitno sve informacije ostaviti dostupnima za buduće generacije. Nažalost, naše društvo imaju jako vrijedne nastupe, jako vrijedne koncerte, ali se ono što smo malo prije govorili ne zna na pravi način to distribuirati u javnosti, dosta toga ne ostane zapaženo, pa smo napravili jedno predavanje iz tog dijela i on će ujedno predavati i predavanje o pisanju projekata, jer je jako bitno sposobiti naše ljudi. Jesu znači pravo predavanje što će se održati zbog ovog događaja otvorenog ili zatvorenog tipa za javnost? To su predavanja na koja se prijavljuju polaznici iz kulturno-umjetničkih društava koji dođu na seminar i na našem seminaru imaju predavanja. Znači, to nije javna tribina na koju može doći svatko, nego to su polaznici koji se između sebe tu upoznaju jedna obitelj s koja smo se... Što se tiče samih polaznika, jesu li gotove prijave ili su one još u tijeku, mogu li se ljudi još prijaviti koji eventualno nisu, a željeli? Prijave još uvijek nisu završile, pozivamo sva kulturno-umjetnička društva u Bosni i Hercegovini šire, imamo već oko 50 prijavljenih, svi oni koji nisu se eventualno prijavili, a htjeli bi, još uvijek to mogu učiniti, mogu se prijaviti na naš mail seminar.folklora.bih@gmail.com ili se javiti, mi ćemo ostaviti vama podatke, tako da možete to i zapisati. A dobro, što se tiče već prijavljenih, jel možete nabrojati općine, odnosno gradove iz kojih dolaze ljudi? Najzastupljenija je kao i uvijek Hercegovina, što je i najlogičnije. Imamo dolaske iz Bosne, iz Uskoplja, iz Bugojna. Zatim imamo iz Republike Hrvatske najavu od par polaznika koji dolaze. Prošle godine smo imali jednu polaznicu iz Švicarske. Neke najave su bile i za Njemačku da će doći. Znači, to su sve naši ljudi, hrvatska dijaspora koja djeluje. Svi su dobrodošli. Naravno, sve ih pozivamo i radujemo se dolasku zajedničkom druženju. Dobro, evo, možda za sam kraj neka vaša poruka u skupu svega ovoga, prije svega za sve te polaznike i one koji će to tek postaviti. Pa evo, ja bih poručio svima onima koji hoće doći na seminar, da dođu na seminar, da osjete što je to kulturna tradicija, kulturna nematerijalna baština, da osjete šta znači ono pravo istinsko zajedništvo u jednoj ljubavi prema kulturi i ljubavi jedni prema drugima. Jer to je ono najbitnije od svega, da se mi između sebe povežemo, da povežemo naša društva, da se volimo i da našu ljubav širimo i dalje. Evo, dragi čitatelji i gledatelji portala, još jednom čuli ste našeg sugovornika Vedrana Vidovića, koji je na lijep način kao predsjednik organizacijskog odbora trećeg seminara folklora Hrvata u Bosni i Hercegovini najavio ovu manifestaciju i nadamo se da će i ona i ove godine biti pun pogodak, a isto tako i u budućim godinama, u godinama koje dolaze, i da će Hrvati na ovim prostorima nastaviti s njegovanjem svoje tradicije, svoje kulturne baštine. Hvala.